istraživački novinari Vežičke priče. Evo, imamo razgovor sa našim gradskim vijećnikom, znači našim profesorom, doktorom znanosti, svašta nešto. Idemo odmah, ljudi te već znaju, nemamo puno palaviti tu. Sale. Pozdrav Vežičke priče. Tako je, evo idemo odmah na blic pitanja, znaš, na brzinu, Vežički jog. Rešetanje je tako zvano. Tako je, Vežički jog. A Vežički jog, naravno, od one nepravde koja se dogodila prema vežičkim bočarima kada je izgubljen teren koji je trebao biti nadoknađen adekvatno, što se nikada nije dogodilo. Mi svi želimo, ja naravno kao i neko ko je rođen na Vežici i odrastao tamo, da se to riješi i da se konačno taj jog uredi na način koji je adekvatan. Ja ću svakako na sve načine u gradskom vijeću, kako god to bude moguće, podržati taj projekt i nadam se stvarno da u nekom razumnom roku možemo očekivati da se tamo napravi nešto što će biti na zadovoljstvo svim Vežičanima, pogotovo bočarima. Jeste čuli, Vežičani, znači evo Bećanko još jedan je pao, svaka čast. Evo daj molim te, možeš nam prokomentirati, imamo znači Vežičana, našeg Makija, kako je Marin Miletić rekao, mladog, kako tigra, da. S Vežice, daj mi, ne u stvari lava, ne tigra. Imamo Marijana kao zamjenu za Marina, to je par slova više, možda je to dobar znak da će Šegi biti dobra nadoknada za Marina i dobar član te ekipe. Ja se svako veselim tome da se Maki uključuje u rad. On je jako pametan, vrijedan, dobar mlad dečko. Već je počeo pokazivati interes za teme kojima ćemo se baviti na sljedećem gradskom vijeću. Već je počeo proučavati i dnevni red i neke stvari koje njega osobno najviše zanimaju. I baš se veselim radu s njim, mislim da će to biti baš dobro. To se slažem, ja baš vjerujem, to su Vežičani, bočari, šta ja ti kajem, Mostovci. Širimo utjecaj ekipe sa Žice, to. Čekamo da zamijenimo i ostale sa Vežičani. Onda idemo dalje, znamo da si govorio, evo spomenuo te neki dan i kapetan Kuzma, da si govorio nešto u gradskom vijeću o malim brodarima unutar naše luke, unutar grada, pa daj molim te reci mi kratko šta bi to bilo. A pozdrav za kapetana Kuzmu prije svega i za sve njegove inicijative kojima se trudi da se poboljša situacija u ovom gradu na dosta nivoa. Ja sam na prošlom gradskom vijeću na aktualnom satu postavio pitanje gradonačelniku oko statusa malih brodara u Riječkoj luci, čiji status nije reguliran pravilnikom, nažalost. Samo ribarski brodovi su regulirani pravilnikom, dok ostali mali brodari koji se bave turizmom i sličnim stvarima nisu regulirani, moraju plaćati vezove po komercijalnoj cijeni koja je višestruko veća od onoga što bi stvarno trebalo biti, što je u drugim lukama po sjevernom Jadranu. Što drugim riječima znači otprilike da ekonomska isplativost njihovog poslovanja u Rijeci dolazi u pitanje zbog tih velikih cijena vezova. Gradonačelnik se obvezao da će kao član upravnog vijeća Lučke uprave Rijeka potegnuti to pitanje i da će se pokušati napraviti što se može da se taj status regulira i da se riječkim malim brodarima omogući adekvatan vez u Riječkoj luci, jer stvarno je bez veze i ne bi trebalo biti tako da riječki mali brodari moraju tražiti vezove u okolnim lukama, a kada u Rijeci imamo toliko mjesta. Dobro, znači to možemo shvatiti za riječke brodare, Bećanko 2, Sale će se brinuti o vama, evo, tako Sale? Pa, ti obećanci su zanimljivi, ja ih volim dati, ali samo kad su opravdani nečim, evo kažem, protegnuli smo to pitanje kod gradonačelnika i sad je loptica na njihovom terenu, ako se nešto ne dogodi u nekom skorem periodu, mi ćemo ponovno naravno reagirati. Evo sad bih te pitao dalje za možda jednu temu, ti nisi bio tad u ekipi Mostovoj kad se pričalo, to je bilo u prošlom sazivu gradskog vijeća, pa tu je bio jako interesantna cijela polemika oko Galeba, evo pa ne znam, pošto si ti ipak to ti je na neki način i struka to brodogradnja i to, pa da li možeš sad osvrnuti na recimo ove neke stvari koje smo vidjeli da se sad oko Galeba se priča, recimo mi istraživački novinari Vežičke priče bili su na terenu, vidjeli smo da se ne radi dobro oko Galeba i da s tom dinamikom koja se trenutno radi u tom škveru da taj brod neće, kako kaže naš kapetan Kuzma, koji je isto naš istraživački novinar, kaže to se neće dogoditi nikad. Pa daj mi reci, imaš ti šta tu za... Dobro, nikad je vjerojatno malo preteška riječ, ali puno kasnije nego što je trebalo i po puno većoj cijeni nego što je trebalo je ono što će sigurno biti slučaj. Već sada to vidimo, Galeb je trebao biti brod za projekt Rijeka 2020. Sada smo u početku 2022.
još nije ni na vidiku da će brod biti gotov. To dovoljno govori o načinu na koji je priprema napravljena i o validnosti procjene koliko će vremena trajati da se naprave zahvati potrebni na Galebu. Meni taj projekt nije bio simpatičan od samog početka, znajući da u brodogradnji restauracija starih objekata, kao u ostalim u svemu, je jedan proces koji uvijek košta nekoliko puta više nego što se inicijalno procijeni i nekoliko puta duže traje, što i sada vidimo da je bio slučaj. To je jedan ogroman novac koji je potrošen za nešto što će imati vrlo marginalan utjecaj na kvalitetu života u gradu na bilo kojem nivou i mislim da se taj novac mogao puno pametnije utrošiti. Kad je već utrošen i kad se već krenulo taj projekt, onda bi bilo bolje da je bio i završen na vrijeme, ali s obzirom da nije, sada se to dalje nastavlja. Čekamo da pred nekoliko sjednica na gradskom vijeću smo imali točku na kojoj je odlučeno da će se kreditiranje produžiti. To ne znači da će više novca biti potrošeno, samo da će period tokom kojeg će se restauracija raditi biti duži nego što je trebao biti i zaista ne znamo u ovom trenutku kada će to biti gotovo, neke procjene su do kraja ove godine, ali evo, s obzirom na dosadašnji tijek projekta. Još bih te samo pitao, isto opet poluobećanko, znači u slučaju da oni ponovo budu tražili, a ja mislim da hoće, novo zaduženje za Galeba, tražić opet neke milijone i tako nešto, kakav će biti recimo tvoj stav? A moj stav će biti, ja sam bio protiv toga sam glasao na toj točki i tako ću glasati i sljedeći put. Hvala ti po tom pitanju. Ja se evo samo moram se nadovezati, znači da vjerovatno smo istog mišljenja, znači dok jedno dijete u Rijeci bude nezbrinuto u vrtićkoj dobi, ne postoji fora da se više i 1 kuna uloži u tog prokletog Galeba. Apsolutno. Eto to. Daj, molim te reci, evo sad je aktualan je i ovaj autotrole i ovo sve što se događa, znači kako bi mi popularno rekli, a i prenešeno je u novinama, kaže zapošljavaju kontrolore ili bakule. I onda ih poslije prekvalificiraju i od njih rade vozače. Znači uz neke, ne znam, polu-menadžerske kombinacije gdje se oni vezuju poslije da su dužni odrađivati određeni broj godina radi te prekvalifikacije autotrole. Pa dobro, da li je to uopće zakonito, da li je to normalno, da li se to u biti tako radi u firmama? Pa zakonito vjerojatno je, jer da nije ne bi moglo proći, ali da li je ispravno, to je neko drugo pitanje. Puno toga se može napraviti na zakonit način, da nije ispravno, ni moralno, ni dobro u krajnjoj liniji za sve uključeno u taj proces. Ono što se radi ovdje je da se zbog toga što je autotrole očito u financijski nepovoljnoj situaciji ne mogu ponuditi vozačima adekvatne plaće i malo je vozača koji se opredjeljuju za rad u autotroleju i oni moraju, pošto im nedostaje vozača, moraju pronalaziti vozače na drugi način. Sad su se dosjetili toga da bi mogli zapošljavati kontrolore koje će prekvalificirati u vozače i onda ih obvezivati dugoročnim ugovorima. To nije dobro iz puno razloga o kojima bismo sad mogli razgovarati, a prvenstveno, kao što sam rekao, razlog tome je što nemaju dovoljno novca. Nemaju dovoljno novca zato što je cijeli komunalni sustav, ne samo autotrole, u cijelom gradu Rijeci postavljen na jedan način koji je daleko od optimalnog i tu je potrebno. Uz neke, ne znam, polu-menadžerske kombinacije gdje se oni vezuju poslije da su dužni odrađivati određeni broj godina radi te prekvalifikacije autotrole. Pa dobro, da li je to uopće zakonito, da li je to normalno, da li se to u biti tako radi u firmama? Pa zakonito vjerojatno je, jer da nije ne bi moglo proći, ali da li je ispravno, to je neko drugo pitanje. Puno toga se može napraviti na zakonit način, da nije ispravno, ni moralno, ni dobro u krajnjoj liniji za sve uključeno u taj proces. Ono što se radi ovdje je da se zbog toga što je autotrole očito u financijski nepovoljnoj situaciji ne mogu ponuditi vozačima adekvatne plaće i malo je vozača koji se opredjeljuju za rad u autotroleju i oni moraju, pošto im nedostaje vozača, moraju pronalaziti vozače na drugi način. Sad su se dosjetili toga da bi mogli zapošljavati kontrolore koje će prekvalificirati u vozače i onda ih obvezivati dugoročnim ugovorima. To nije dobro iz puno razloga o kojima bismo sad mogli razgovarati, a prvenstveno, kao što sam rekao, razlog tome je što nemaju dovoljno novca. Nemaju dovoljno novca zato što je cijeli komunalni sustav, ne samo autotrole, u cijelom gradu Rijeci postavljen na jedan način koji je daleko od optimalnog i tu je potrebno jedno temeljno restrukturiranje, što je svako nešto za što ćemo se zalagati i za što smo se već do sada zalagali i nastavit ćemo.
Evo moram još reći gledalcima da pratim gradsko vijeće, kao istraživački novinar i između ostalog vidio sam da si dao podršku vatrogascima, da si u biti pričao o vatrogastvu i o potplaćenosti tih ljudi. Da li mislimo još takve akcije, misliš li poduzimati tom pitanju ili je to bilo samo načelna podrška? Pa ja sam u prošlom gradskom vijeću govorio o toj temi puno i istaknuo sam jedan podatak koji je za mene bio fascinantan, a to je da od 2009. do 2022. izdvajanje iz gradskog proračuna za vatrogasce palo za 27%. Znači umjesto da to svake godine raste nekoliko postotnih poena, makar da prate stopu inflacije, da se te plaće dižu i da normalno prate rast standarda. 27% su vatrogasci izgubili od grada u 13 godina, što je nevjerojatno i pokazuje jednu suštinsku ogromnu nebrigu, barem dosadašnjih gradskih vlasti za vatrogasce. Nadamo se da će ova administracija promijeniti taj smjer. Oni jesu podigli nešto ove godine izdvajanja za vatrogasce, ali dugi niz godina je to išlo u krivom smjeru da bi se moglo tako lako okrenuti. Mi ćemo svakako nastaviti vršiti pritisak, vatrogasci su trenutno i u štrajku i stvarno se nadam da će se u gradskoj blagajni uskoro pronaći dovoljno novca da se i taj problem riješi, iako znamo da to nije lako jer količina novca u gradskoj blagajni je vrlo limitirana i potrebne su temeljite promjene kroz jedan duži vremenski period da se taj sustav ponovo podigne na noge i da dođe u situaciju da može osiguravati ono što je potrebno za njegove koriste. Znači ti, Sabina Marov, Petra Mandić i naš Marijan Šegota, Lav Svježica, znači dobro, onda ćeš ti biti tigar. Ako je Lav Svježica, ti ćeš biti tigar. To je sasvim ok, ili možda nam treba nekakva morska ili zračna životinja, nekav sokol. Može. Ili morski pas, da nismo baš svi na kopnu, da malo raspodijelimo snage. Imaš pravo, ja ne sumnjam, to je dobra ekipa, da, kažem, da će tu biti jako dobre borbe i volio bi da svi dođete, znači ti si probio led kao prvi u našem intervjuu za Vežičku priču, nadam se da će i drugi naši gradski vijećnici se htjeti odazvati tome i želim vam puno uspjeha u daljem radu i normalno ne zaboravite ni Gornju Vežicu, a boga mi ni dječje vrtiće i bočare i svašta. Hvala Šaks, mi ćemo se naravno boriti za sve one kojima je pomoć potrebna. Ovim putem pozivam svih koji misle da mi iz gradskog vijeća možemo učiniti nešto ili potegnuti neko pitanje koje je njima važno za svakodnevicu u Rijeci, da nas kontaktirate direktno preko Šaksa kako god i da vidimo da li možemo na bilo koji način pomoći. Eto ljudi, toliko za sad iz grada na Riječini. Pozdrav Vežičkoj priči, istraživački novinari Vežičke priče uvijek prisutni.